Dobar vam dan, želimo s jednog od najljepših vidikovaca u Istri, Svete Agnije, nedaleko Raklja koja bdije nad Raškim zaljevom. Odavde se pogled otvara sve od Istre, Kvarnera do Cresa i Lošinja i gdje god da pogledate zaista zastaje dah. Brojni su ovakvi vidikovci na našemu Jadranu, a s njih kao da bolje vidimo ono što nam mora biti prioritet, sačuvati našu obalu jer ona je naše iznimno blago. Dobrodošli u more. U prvoj vas priči vodimo na istočnu obalu Istre. Rabac je sredinom 19. stoljeća bilo malo ribarsko mjesto sa svega nekoliko kućnih brojeva. Ribara i plovila više gotovo da i nema jer ribarstvo je uzmaknulo pred turizmom. Odlazimo i do otoka Krka. U blizini Krčkog mosta usidrilo se mjesto Voz. Nekada trajektno pristanište, danas je divlja plaža, a s nje vas vodimo na plantažu Smilja. Kolegica Dorina Tikvicki vodi vas u noćni ribolov. Zaron s ronilačkom svjetiljkom na posveće vam drugačiji način otkriti morski svijet. Posjetili smo i otok Šipan gdje vladaju mali filmaši. U ljetnoj školi filma naučili su sve o toj umjetnosti. Od početne zamisli pa do montaže gotovog filma. Kolegica Ana Marušić provjerila je ima li ljeti na našim otocima kulturnih zbivanja. Na Ugljanu je pronašla dvije iznimne izložbe. I na kraju, plavi recept i moščenička draga. Naši domaćini kuhaju paštu s priljepcima. Ovo je Rabac već dugo godina. Brdo napučeno apartmanima, vrhunski hoteli, riva krcata izletničkim brodicama, turisti na predivno uređenim plažama koje oplahuje kristalno čisto more. Gradić koji živi za i od turizma. Rabac se inače u povijesnim dokumentima spominje još u rimsko doba, kada ga rimski kolonizatori naseljavaju zbog onoga čime i sad privlači. Mediteranske klime, plodnoga tla i blizine mora. Živio je Rabac u sjeni Većega Labina, kojem i danas teritorijalno pripada. Jedan od najstarijih Rapčanina, 87-godišnji Barba Fausto, sjeća se svojega djetinjstva i Rapca, kojega turizam još nije dotaknuo. A najrađe se sjećam ovi ribarski brodi kako su dolazili, ali to je bilo sve na petrolje, primitivno i tako ne. I onda brod koji dolazio iz rijeke prema Kopru je vozio i tako svaki dan. I onda se sjećam na Velu Gospu kad smo išli sa brodom, drvenim brodom do rijeke i onda gore pješke do Trsata. Imao je Rabac tada tek 60 kuća, više zraka i zelenila. Tamo gdje je hoteli pozadi mene, tamo je bila sve kampanja masline i tako. Tamo se oralo, dvije familije su imali krave, ne, govede, ovce i tako ne. I tako se hranilo. Dobro je bilo ribe, najviše. Frižidera nije bilo, još. Obitelj Tasić imala je prvi fotografski studio u Rabcu, pravi kroničari mjesta. Mi smo došli 68. 7-8. To smo došli živjeti. I onda vam nije bilo, kažemo, ni ovih hotela tamo, ni Moza Hedera, ništa nije bilo, ono se tek kasnije izgradilo. Ribarsko mjesto, klasično. Puno ribarica. Već je počelo malo turizam, znaš, on u povojima i tako. I bili su... Mislim, vidiš, je bila ono domaća atmosfera. Danas je to već biznis. Bila domaća atmosfera i sa turistima i sa svim ljudima i tako. Danas su se svi... Malo to se promijenilo. Nije mu se svidio trenutak kad su ribari otjerani s rive. Znaš, ako ovi koji se bave turizmom, njima su kao smetili kamioni i ribarice. Zapravo nisu smetili, to je bila jedina atrakcija, je to u Rabcu. Ribari kad viš kad krpaju mrežu i šta znam. Ne. Jedina atrakcija. Znači, danas nema ništa. Samo ovi brodovi izletnički i mi. Te barkice, glisičići i to. Drugo nema ništa interesantno. Uništili su to. Rabac živi ljeti, kaže naš starosjedioc. Zimi je posve druga priča. A zimi tu je nas jedno desetak
Vidite, sve ove kuće što ljudi su na to, nikad ne dođe dole na ribu. Niti ne znam gdje je možda riba. Ne znam. Znači, to je nas tu koji smo stalno. Nas 10-15 starije ove žene, gospođe koje kupe u marketu. Tu se popije neka piva. Tako. Jedan kafić radi i to je to. Nasuprot rive stara je luka za istovar boksita, popularno nazvana teleferika. Njezina je žičara bila tu od 1925. do kraja Drugoga svjetskog rata. U Podlabinu ostaci su temelja. Nazvane po stacima žičare koji su povezivali Rabac i okolicu Cera Martinskoga gdje se boksit iskorištavao. Tamo se nalazile jame za boksit i početkom 20. godina se to, dakle, intenzivirala ta proizvodnja i preko luke u Racu se boksit prevozio druga odredišta u Italiji, a sama ta iskorištavanje boksita je potrebalo negdje do kraja 80. godina. Ideja je obnoviti teleferiku i spojiti Rabac sa starogradskom jezgrom Labina, olakšati promet između ta dva grada. Rabac grabi turistički miljama napred, na čelu mu je najveća hotelska tvrtka u zemlji. Vrijeme 60 kućnih brojeva nepovratno je. Teleferika će možda vratiti dašak povijesti, no umjesto boksita nosit će turiste. Na sjeveroistočnom dijelu otoka Krka, u uvali dobro zaštićenoj od bure i juga, smjestio se voz. To je u biti uvala koja je zbog blizine kopno imala geostrateški važnu povijesnu ulogu. U antičko doba tu je bila smještena mala, ali sigurna trgovačka lučica, carina i vojni logor. Sam Cezar u svom dijelu o građanskom ratu spominje taj dio Krka. U jednom kasnijem epu, upravo se na lokaciji voza, prvi put u povijesti spominju drvene bačve. 49. godine prije Krista odvila se jedna vrlo važna pomorska bitka, znači na širem području uvale Voz, između Pompeja i Cezara. Zarobljeni, odnosno izolirani Cezarovi vojnici koji su ostali ovdje na Krku, počeli su raditi splavi od bačve, vjerojatno s pomoć lokalnog stanovništva Liburna, da bi uspjeli preći sa otoka na kopno. U uvali Voz izgleda kao da je vrijeme stalo. Do izgradnje mosta Voz je bio ribarska luka i veza Krka s kopnom. Danas izgleda zapostavljeno, nesređenih cesta, bez ugostiteljskih objekata i kuća, ali s malenim, divljim, primamljivim plažama. Na Vozu je zabranjeno kampiranje, iako to je jedan od problema s kojim se susrećemo, ali ima jako veliki broj kupača koji dolaze ovdje. Ljeti, zbog manjih gužvi i tišine, uvalu Voz posjećuju domaći i strani turisti. Mi smo došli ovdje jer smo vidjeli ovo mjesto preko aplikacije. Tu smo zbog festivala u Novalji. Lijepo je baš i kupali smo se tu i voda je u redu. Ima nas petero i stigli smo iz Liona. Kroz Voz prolazi krčka mreža hodočasničkih puteva Svetoga Jakova. Dvije planinarke popele su se iznad Voza na lokaciju kapelica vrlo brzo, jer propješače dnevno i do 20 km. Krenule smo iz Omišlja u 7.15 ujutro, po markiranoj stazi, kamino markirana staza, koja vodi do ispod mosta, sad tu se okolo, tu gore i tu smo se sad našli i sad idemo odavde po sljedeći žik u Rudine, pa po sljedeći u Čižiće, a mislim da će nam to danas biti plafon. Odavde je pogled na kopno i otok najbolji. Zna to dobro i bivši profesionalni boksač, a sada poljoprivrednik koji ovdje na vrhu uvale Voz najviše uživa. Poznato je da se od uda s ove povijesne lokacije kapelica da se nadzirao ta ruta gdje se sve to prevozilo. Zato ovdje imamo i ovu osmatrašnicu, to je jedna kamena kuća u kojoj je stražar koji je pomno pratio tijek prevoza tih važnih stvari. Santine plantaže smilja cijelom se uvalom širi miris koji dodatno mami putnike namjernike. Poljoprivrednoj površini od 8 hektara 2016. godine zasadili smo oko 360.000 sadnica smilja koje još dan danas brižno pazimo, čuvamo, beremo i od toga radimo u našoj destileriji zlatne kapljice smilja i hidrolat smilja. Burna prošlost uvale Voz možda se preslika i u budućnosti. Planova ima, no još uvijek samo na papiru. Govori se da će se doći do izgradnje novog mosta jer je ovaj
postojeći već otrajao i da bi trebala doći željeznička pruga. O tome više u budućnosti. I voz kao dio Omišlja iznenadio je ove turističke sezone, jer Omišalj je na otoku Krku treća općina po brojnosti gostiju. Najljepši dio sparnog i vrućeg ljetnog dana mnogima je topla ljetna večer. I dok se većina tada vraća s mora, neki se tek spremaju isploviti. Prigušena svjetla s obale koriste se za još jednu provjeru opreme, jer u ronjenju sigurnost je najvažnija. Gosti smo Marka Srećeca, koji svoje turiste vodi u noćni zaron na obližnju šeku u akvatoriju Bala. More poput ulja, ponad nas prve noćne zvijezde, u daljini gradska svjetla Rovinja. Pogledom se nije lako orijentirati, ali brodska oprema pomaže. Ubrzo smo na željenoj poziciji. Površina šeke SS8 spušta na 20 metara dubine. Temperatura je dolje samo nekoliko stupnjeva niža od one u zraku, koja je ugodnih 25. Navlače se ronilačka odijela. Lukač je u takozvano suho, propisno opremljen. Za zaron nužne su i lampe i signalna svjetla. Bitno je da imamo i dodatno rezervno svjetlo, kada se glavno svjetlo ugasi i nešto se desi s njime. Imamo i razno razne markere koje označavaju parove ili voditelja grupe. I mi ispod našeg plovila imamo i stroboskopsku lampu, tako da se svaki ronilac može lakše orijentirati pod vodom da vidi di mu je izlaz, di mu je sigurna luka ili ti brod. Ronioci nestaju u podmorju, a mi se prepuštamo tišini na površini mora. Nakon 40 minuta svjetla s dna sve su nam bliža. Very nice. A lot of lobsters and shrimps and stonefish. Very good. It's nice. And you, Rob? It was a very nice dive. And the beam of your light, it's very beautiful. Yeah, the fishes wanted to go inside the light. They're curious. Diana i Rob oduševljeni su mnoštvom riba, hlapova, račića koji su dolazili pod svjetla njihovih lampi. A Luka, bez svog fotoaparata, zaron gotovo ne može zamisliti. Poznaje razna mora, ali Bale su za njega uvijek posebne. Mene su uvijek bile najljepše. Pa sam bio na Bahamima, pa u Meksiku, pa ne znam šta još. Ovdje se nekako osjećam kući. Uvijek one ribe koje preko dana plivaju, preko noći spavaju. I obrnuto. Tako da preko noći vidimo neke ribe uopšte kojih ne vidimo toliko od blizu, ala dentex, zubatac. Zubatac je ovakve danas. I inače se ih ne vidi ili su daleko, a sad su spavali pa se ih može slikati od blizu pa tako. A sjećate se ovih debelih čarapa s kojima je zaronio naš pomalo zimogrozni međimurac? Dobro da nisi u kaputu još zaronio. Pa ali nije baš bilo toliko jer nije da si nemam dovoljno debelo pododjelo sad. Zadnji zaron je bio stvarno prekrasan, kao što je i očekivano na ovoj poziciji. Vidjeli smo i goluba, i škarpine, i zubace, i hlapove, račiće svakakve. Stvarno je ovo posebno mjesto. Znači dolje je tulup? Je, dolje je stvarno živo. I još kad doberemo ovako jednu lijepu mirnu noć sa mirnim morem, stvarno su doživljaji koji traju godinama. U povratku na obalu još malo pregledavamo snimke s podmorja, dok nas s ljetnog noćnog neba pozdravlja narančasti mjesec.
Umjesto otpada, šareni mural. Automobile su zamijenile vrijedne ruke i kistovi. Polaznici ljetne škole filma strpljivo su uredili ulaz u Luku Šipansku. Tu smo napravili mural u kojem je svako dijete dalo svoju ideju. Te ideje smo pomiješali i još uz puno truda napravili smo ovaj prelijepi mural. Pozivamo sve posjetitelji Šipana da se dođu slikati i uživaju u našem muralu. Motiv je bio da ovaj jedan pomalo neugledni kutak na Šipanu pretvorimo u kutak za sretni trenutak, tako smo ga nazvali. Napravili smo jedan mural koji će tu, nadamo se, jako dugo ostati. Znači, ukrasujemo jedan prostor koji je inače bio vrlo neugledan, tu se odlagalo smeće, divlje parkiralište i istovremeno učimo kako se pravi film na temu slikanja ovog murala. A street art film tražio je da se svi uključe. Jedni slikaju, drugi snimaju kamerom, pa čak i dronom. Moramo mikrofon staviti ispod brade, i da mikrofon nije preblizu usta. Naučili smo pravilno, kako se pravilno snima, kadrove, da treba kada kojega čovjeka snimaš, koji čovjek govori, prema temu čovjeku okreneš i kameru. Trudimo se da djeci pokažemo ono što je trenutačno najprofesionalnije na tržištu. Na tome stvarno ne štedimo, da oni nauče kako rukovati s današnjom digitalnom tehnikom i kako od toga napraviti profesionalni i dobar film. Desetak metara dalje, drugačije snimanje. Sada 18, kada 24, 23. Pardon. Akcija! Scena za scenom i film je gotovo tu. Dubrovačka djeca upravo završavaju svoj prvi igrani film. Prvo snimamo kadrove, scene, onda ga montiramo. A zapravo, mislim, meni je najteže prvo smisliti scenarij i onda uloge to, a snimanje je najzabavnije. Poštujući sve mjere, organizatori škole su 43 djece podijelili u 4 radionice, a tijekom 10 dana proći će sve faze snimanja. Sistem je od ideje do premijere, dakle oni se prvi dan upoznaju sa nekakvim praznim papirom ili praznom pločom u učionici, sami počnu kreirati ideju, ta ideja se pomalo razvija u scenarij, sve kulminira 14.8. premijerom tih radova. Većina polaznika se na Šipan vraća iz godine u godinu, a osim o samome filmu uče i o životu na otoku. Ovo je moja treća godina. Prve godine sam sudjelovala u filmu Ljetna lektira, druge godine u Humbara, a ovo ime još nećemo otkriti. Pa bio sam 2 godine u fotografskoj i 4 u igranoj. Naučio sam dosta o filmu, montaži i režiranju. Pa nekako se to poklopi da su i teme naših filmova prožete sa nekakvim tim otočkim pričama, tako da se uči dosta toga o životu na otoku. O životu na otoku smo ih recimo učili kroz večernje programe, jer smo recimo jedno od večeri na ovim večernjim programima u našem otvorenom kinu imali dokumentarce o 3 lika koji su obilježili Lafite, Pasko Baburica, Miha Pracet i naš Federico Glavić. A o životu na otoku uče i u suživotu ovog produkcijskog dijela snimanja filmova. Recimo, treba neko svjetlo, treba kajić, treba nešto. Nema prevelike produkcije koji stoje iza, sve oni to sami organiziraju. Male filmaše ohrabrio je i legendarni Harrison Ford, koji je samo za njih snimio videoporuku. You can do anything. You just have to believe you can do it. And then you have to devote yourself to that. And by the way, if that doesn't work, try something else. But success is not luck. Success is not good fortune. Success is one important thing, I think. I always think it's really important. Do not try to attempt to repeat anybody else's success. Gotovo svi su već obećali vratiti se na Šipan iduće godine. A možda se i među njima krije buduća velika filmska zvijezda. Dom na Žalu Preku na otoku Ugljanu pravi mali rasadnik kulture. U potrazi za kulturnim podražajima znamo da je posjet ovom samo izgledom, skromnom zdanju siguran zgoditak. Nismo u krivu, upravo izlaže svestrana zadarska umjetnica zaljubljena u more i sama porijeklom s Ugljana. Otok je za mene uvijek bio neko posebno mjesto i u stvari čak u samom stvaralaštvu mogu reći
da vrlo često polazim od neke točke koju sam kao dijete osjećala tu na otoku, to je neki osjećaj slobode, mira. Čak i kad uđem u svoje atelje, na neki način se osjećam kao da sam na nekom otoku. Tako ju je poziv na izlaganje u Domu na žalu osobito obradovao. Osobno sam vrlo vezana za sve otoke, a za ovaj otok posebno. Tu sam odrasla, tu su sol plavetnilo koje možete vidjeti na ovim slikama, u stvari dolazi nedaleko od ovog mjesta, jedno kilometar malo južnije, gdje sam ja u stvari provodila ljeta. Na svojim slikama Ana uspjeva sačuvati Mediteran kakav je nekad bio. Prepoznaje to i publika. Njene slike pričaju tu jednu autohtonu otočku priču i ljudi se u tome pronalaze i poistovjećuju i to im se jako sviđa. Dom na žalu uz izložbe priređuje i različite radionice te predstave, a u publici su jednako zastupljeni otočani kao i domaći i strani gosti. Iz Preka nastavljamo prema najbližem od 9 zaselaka mjesta Ugljan. Nosi neobično ime Čeprljanda, a stanovnici se ponose zajedništvom te najstarijom feštom na otoku. Od ovog dana i jednom jedinstvenom izložbom. Ako vas ne zaustavi bajkovit ugođaj ovoga mjesta, grafike će sigurno privući pozornost. Autor, gle fantastične slučajnosti, pomorac je s radnim mjestom na trajektu kojeg vidimo u pozadini. Čudima tu nije kraj, ovo je tek manji dio izložbe. Kad umjetniku kažete da napravi nešto za izložbu pod morem i potom naglasite da će to što napravi zaista i biti u moru, iznenađenje se pretvara u poticaj, izazov. Kad kreneš s nekom mišlji, onda se sve na kraju posloži samo od sebe najbolje što može. Neka moja početna ideja je bila, ali u principu oni su se sa svojim idejama nadogradili i čak svi radovi imaju i neku poveznicu, što se isto dogodilo slučajno ako se išta u životu slučajno događa. Cijela ideja je nastala zimi, otok, zima, mrak. I u toj mračnim koronskim noćima i danima se rađaju takve ideje. Ono, čini ti se da moraš krenuti na neki način iz početka, a potreba za izražavanjem je u takvim uvjetima na otoku još veća nego u gradovima. Tako je nastalo jaje nazvano Novi početak, kao i ostali podmorski izložci. Rijetko se umjetniku pruža prilika da svoja promišljanja o moru može izložiti i moru samom, a znatiželjnika prisiliti da zaroni s maskom, ne bi li u potpunosti doživio umjetnikovo promišljanje i bio dio jedne ideje. Poziv na zaron je otvoren. Evo me doslovno u Mošćeničkoj Dragi, moj domaćin je Steven i s njim zajedno ću prikupiti namirnice za današnji recept, a to su priljepci. Je ono neiskorišteno blago koje svakodnevno gledamo, igrali smo se kod djeca, imamo ih po stjenama. Ajmo ih onda malo ubrati. Što nam je sve potrebno za tu našu paštu s priljepcima? Pa, naravno, potrebni su nam ti priljepci koje smo vadili, potrebna je domaća pašta, samo smo ju lagano skuhali, pošto je domaća vrlo, vrlo kratko i poslije ćemo ju završiti u šupu. Imamo tu češnjak, imamo domaću kapulu, imamo pomidorine iz našeg vrta u restoranu, imamo čili papričicu, isto tako petesin i malo korice limuna ćemo poslije za neki završetak, maslina ulje i pinušac. Kako ćemo mi te priljepke zapravo, hoćemo ih čistiti, vaditi? Da, znači mi ih u ovom slučaju nećemo čistiti jer bilo to, teško bi ih bilo čistiti, znači mi ćemo napraviti na jednu situaciju da ćemo ih vrlo kratko zblanširati. U tom trenutku će se oni odvojiti sami i onda će naći u paštu. Koliko ih tako moramo blanširati? Ma, 2-3 minute. Procijedimo ih. Ovo mičemo i meso s rukom odvajamo i stavljamo ovdje. Ono što je najbitnije kod priljepaka da je vrlo kratka termička obrada. I jer oni u jednom trenutku dugo kuhanja postaju jako žilavi i tvrdi. Ono što su oni pustili, cijeli gušt, to nam je u ovoj vodi ispod i s tim ćemo zato podlijevati paštu.
Ovdje na rivi uvijek je živo, evo imamo i publiku, i ronioci se spremaju za uran. Da, nikad nam nije dosadno. Da, to je najvažnije, ali mi idemo dalje, nećemo se dati mjesto. Nemamo se šta umetati, tako da mi smo spremni za dalje. Evo grijemo tavu, ja volim ovako malo i neobično. Da, zašto? Da ju brže zagrijem i da mi se baš onako sa svih strana jako dobro zagrije. Da bude. Idemo sa jednim lijepim, finim našim maslinovim uljem. Kapulicu smo narezali, nasjeckali onako klasično. Klasično. Dodajemo kapule. Već fini miris ulja, maslinovog. Češnjak. Zbrseća, smo rekli. Brsećanski. Čili papričica. Slatka ili ljuta? Ljuta. Zato jako kratko, na toplo. Pjenušac stavljamo, zašto pjenušac, a ne vino? Pjenušac pravi jedne slatkoće koju on posebno da prilikom temperature, pomidorini. Rajčice, pomidorini. Tako je. Isto pustimo da dobiju malo temperature. Ajmo pridjevke. Slobodno sve. Evo. Neka bude jedna bogata pašta. Dodajemo vodu u kojoj smo kuhali priljepke. Možemo staviti svašta unutra. Šeko unutri. Znači, pašta mora biti al dente, polukuhana. Apsolutno, i onda se još dokuha, u šumu. I pustiš kroba malo i... Tako, i pusti škroba, dobit će do konzistencije i onda će lijepo biti kremozna, tako da nam ne treba nikakvih zgušnjivača, ničega. Korice, malo limuna. To volim još to. Ako je domaći. Tako je, isto našeg vrta. Da nam Talijani ne reču da ne znamo servirati paštu. Vidi. Pa ćemo to malo ovako. Bravo. Da bude ona kao kupčić. Da bude lijepo kupčić. Evo ga. I to je to. Pašta je gotova. Uvalu po uvalu, otok po otok i stigli smo do kraja emisije. Nadamo se da ste uživali u našoj zajedničkoj plovidbi. Do nekog idućeg putovanja, doviđenja.